Da li ste ikada osjetili da nešto nije u redu u vašoj vezi, ali niste mogli staviti prst na to? Jeste li primijetili suptilne promjene u ponašanju svoje žene koje vas tjeraju da preispitate njenu iskrenost? U današnjem videu otkrivamo upozoravajuće znakove koji mogu ukazivati na to da vas vaša žena laže i vara. Ostanite s nama i saznajte kako prepoznati suptilne signale koji bi vam mogli pomoći da otkrijete istinu i zaštitite svoje srce. Ne propustite ovo važno saznanje koje bi moglo promijeniti vaš život. U današnjem društvu, povjerenje je temelj svake zdrave veze. Međutim, ponekad se mogu pojaviti situacije koje nas tjeraju da preispitamo iskrenost našeg partnera. Ako ste primijetili promjene u ponašanju svoje žene i sumnjate da vas možda laže ili vara, važno je obratiti pažnju na suptilne znakove koji bi mogli ukazivati na to. Jedan od prvih znakova koji mogu izazvati sumnju je promjena u njenom svakodnevnom rasporedu. Ako je odjednom počela ostajati duže na poslu ili ima nove aktivnosti koje ranije nije spominjala, to može biti znak da nešto skriva. Ovakve promjene u rutini mogu biti prva crvena zastavica. Još jedan znak je iznenadna tajnovitost u vezi s njenim telefonom ili računalom. Ako je postala zaštitnički nastrojena prema svojim uređajima, skriva poruke ili izbjegava razgovarati dok ste u blizini, to može biti znak da skriva nešto važno. Moderni načini komunikacije omogućavaju jednostavno sakrivanje tragova, stoga obratite pažnju na ovu vrstu ponašanja. Promjene u njenom izgledu i brizi o sebi također mogu biti znakovi za uzbunu. Ako je odjednom počela više pažnje posvećivati svom izgledu, kupovati novu odjeću ili koristiti novu šminku bez jasnog razloga, to može biti pokušaj impresioniranja nekoga novog. Iako je normalno da se ljudi povremeno žele osjećati bolje u svojoj koži, nagle i drastične promjene mogu ukazivati na nešto više. Emocionalna distanca je još jedan ključni znak. Ako primijetite da vaša žena više nije emocionalno prisutna, izbjegava razgovore ili intimnost, to može biti znak da je njena pažnja usmjerena negdje drugdje. Ova distanca može biti posljedica emocionalnog ulaganja u drugu osobu, zbog čega se osjeća udaljenom u vašem odnosu. Nezainteresiranost za zajedničke aktivnosti koje ste ranije oboje voljeli također može biti znak problema. Ako izbjegava provoditi vrijeme s vama ili se stalno izgovara za izbjegavanje zajedničkih aktivnosti, to može ukazivati na to da se njen interes prebacio na nekog drugog. Jedan od najjasnijih znakova je promjena u njenom ponašanju prema vama. Ako je postala kritična, nepoštiva ili čak agresivna bez očiglednog razloga, to može biti način na koji pokušava racionalizirati svoje postupke ili vas udaljiti. Ova promjena može biti rezultat unutarnjeg sukoba i krivnje zbog laži ili nevjere. Intuitivni osjećaj da nešto nije u redu često je najbolji pokazatelj. Ako jednostavno osjećate da nešto nije kako treba, važno je poslušati svoj instinkt. Povjerenje u svoje osjećaje i intuiciju može vam pomoći da prepoznate problem prije nego što postane prevelik. Suočavanje s mogućnošću da vas žena laže ili vara nikada nije lako. Važno je pristupiti situaciji s otvorenim umom i pokušati razgovarati o svojim sumnjama. Otvorena i iskrena komunikacija može pomoći da se razjasne nesporazumi i u nekim slučajevima spriječi daljnje povrede u vezi. Bez obzira na ishod, suočavanje s istinom uvijek je bolje nego živjeti u neizvjesnosti i sumnji. Ukoliko vaša sumnja postane preteška i osjećate potrebu za dodatnim koracima, razgovor s bliskim prijateljem ili stručnjakom za odnose može vam pružiti podršku i perspektivu. Ponekad je potrebno čuti mišljenje nekoga izvan situacije kako biste dobili jasniju sliku o tome što se zaista događa. Također, važno je zapamtiti da suočavanje s potencijalnom nevjerom ne znači nužno kraj vaše veze. Mnogi parovi su uspjeli prebroditi teška razdoblja i obnoviti povjerenje kroz iskrenu komunikaciju, savjetovanje i zajednički rad na problemima. Ako je vaša žena voljna razgovarati i raditi na vezi, postoji nada da možete prevazići izazove i izaći iz situacije jači nego prije. S druge strane, ako vaša sumnja bude potvrđena i otkrijete da vas je žena zaista lagala ili varala, suočavanje s tim može biti izuzetno bolno.
U tim trenucima važno je pružiti sebi vrijeme i prostor za obradu emocija. Dozvolite sebi da osjećate tugu, ljutnju, zbunjenost i sve ostale emocije koje prate ovakve situacije. Potražite podršku bliskih prijatelja, obitelji ili terapeuta kako biste prošli kroz ovaj težak period. Nemojte donositi ishitrene odluke pod utjecajem intenzivnih emocija. Pokušajte smireno analizirati situaciju i razmisliti o svojim opcijama. Ponekad je potrebno vrijeme kako biste odlučili što je najbolje za vas i vašu budućnost. Bez obzira na ishod, zapamtite da zaslužujete vezu u kojoj ćete biti cijenjeni, poštovani i voljeni. Ako odlučite prekinuti vezu, fokusirajte se na vlastito ozdravljenje i lični razvoj. Učenje iz ove iskustva može vam pomoći da postanete jači i mudriji u budućim vezama. Radite na jačanju samopouzdanja, postavljanju jasnih granica i prepoznavanju zdravih obrazaca ponašanja u vezi. U zaključku, suočavanje s mogućnošću da vas žena laže i vara je izuzetno izazovno i emocionalno iscrpljujuće. Obratite pažnju na znakove koji mogu ukazivati na problem, razgovarajte o svojim sumnjama i potražite podršku kada vam je potrebna. Bez obzira na ishod, važno je da postavite svoje dobrostanje i sreću kao prioritet. Samo kroz iskrenost, komunikaciju i hrabrost možete pronaći put ka sretnijoj i ispunjenijoj vezi ili životu.